Evo, jeste li vi optimistični kao Anušić u HDZ-u? Pa rekao bi sljedeće, hrvatski narod je tražio parlamentarnu demokraciju. To traži strpljenja, trebaju se ljudi dogovoriti, ne ide ništa preko noći. Ja sam rekao ranije da sam oprezni optimist, ali u ovom procesu mora voditi razum, a ne strasti. Dakle, velika je odgovornost na svima nama. Jeste li dobili kakve informacije o sastanku sa SDP-om? Jeste li se barem nekim približili? Ne, ali samo bi ponovio da su rezultati prilično jasni i da pojedinci, pogotovo sa ljevice, koji se ponašaju kao moralni pobjednici i čak su neki docirali, nama dijelili lekcije, to ne olakšava situaciju. Dobro, dakle, je li onda vama najbliža opcija većine s HDZ-om? Mi smo jasno komunicirali svoje zahtjeve. Mislim da Hrvatska treba promijeniti smjer na mnogim područjima. Vidit ćemo kako će druga strana se postaviti, ali ono što je jasno da gospodin Plenković nema istu, rekao bi, komotnu situaciju kao koju je imao do sada i svi ćemo se morati evo malo prilagoditi. Ali gdje je ta onda većina bez manjina? Tko bi mogao još? Evo, ne bi previše o tome spekulirao, ali načelno zastupnici manjina su uvijek bili uz većinu, nisu je stvarali sami, niti određivali smjer zemlje. Nema ni jedne druge članice Europske unije gdje je to političko stanje kao kod nas. Prema tome mislim da je najvažnije da se ovi koji su dobili rezultate na izborima prvo dogovore, a onda kasnije ćemo vidjeti šta će biti sa ostalim. Hvala vam. Hvala vam.